iz Evanđelja po Marku. Kad prođe subota, Marija Magdalena i Marija Jakoljeva i Saloma kupiše miomirisa da odu pomazati Isusa. I prvoga dana u tjednu, veoma rano, o izlasku sunčevu, dođu na grob. I razgovarahu među sobom, tko će nam otkotrljati kamen s vrata grobnih. Pogledaju, a ono kamen otkotrljan, bijaše doista veoma velik. I ušavši u grob, ugledaju mladića zaogrnuta bijelom haljinom gdje sjedi s desna i preplaše se. A on će im, ne plašite se, Isusa tražite Nazarećanina raspetoga, uskrsnu, nije ovdje. Evo mjesta kamo ga položiše, nego idite, recite njegovim učenicima i Petru, ide pred vama u Galileju, ondje ćete ga vidjeti kako vam reče. Dragi brate, draga sestro, hvaljen Isus i Marija. Pred nama se nalazi Evanđelje Velike subote, trećeg dana Vazmenog trodnevlja neposredno prije uskrsnuća Gospodina našega Isusa Krista. Prolazi subota i susrećemo se s tri žene, Marijom Magdalenom, Marijom Jakovljevom i Salomom, koje kupuju miomirise i pomasti kako bi otišle pomazati Isusa. One idu prema Isusu, idu prema Gospodinu i nose miomirise, nešto što je vrijedno, pomasti, nešto što je skupo, za što se treba puno toga odreći da bi se nabavilo. Evo, što je u tvome životu ono što je vrijedno, ono što je skupo, ono što je dragocjeno i što možeš doneti pred Gospodina. Za našu generaciju je vrlo vjerojatno vrijeme. Situacija je takva da često govorimo da nema vremena. To je naša dragocjenost, darovati Gospodinu svoje vrijeme. Naime, Marija Magdalena, Marija Jakovljeva i Saloma, koje kupuju miomirise i idu pomazati Isusa, to čine ne samo prvoga dana u tjednu, nedjelja, nego veoma rano, po sunčevu izlasku. Oni ne samo prvinu tjedna, nego prvinu dana daruju Gospodinu. Drugim riječima, Gospodin je početak moga života. Također, idu ususret Isusu, idu prema Isusu s velikom vjerom. Kupili su pomasti, kupili su miomirise, a znaju da je kamen na vratima i razmišljaju o tome tko će ga otkotrljati. Tko će otkotrljati kamen s vrata grobnih? U tvome životu također postoji kamenje koje priječi da vidiš Gospodina onako kakav jest. I to kamenje ti govori da je kraj, to kamenje ti govori da je sve mrtvo, govori ti da nećeš uspjeti, da nema smisla. I to kamenje treba ukloniti, zato što ti priječi da vidiš Gospodina onako kakav jest. A kako to učiniti? Marija Magdalena, Marija Jakovljeva i Saloma idu prema Isusu. Ići prema Isusu znači kotrljati kamenje. I zapravo je On taj koji uklanja kamenje. On je taj koji kotrlja kamenje. Znamo da se na njegovu riječ uklonio i kamen s Lazarova groba. I iza toga kamena se vidio život. Idi prema Isusu, brate i sestro, ne odustaj od toga. Razgovaraj s njime. Razgovaraj s njime o svome kamenju, ali mu također zahvaljuj za sve što ti daje u životu. On će ukloniti sve kamenje koje ti priječi da ga vidiš onako kakav jest i da će ti snage da te sve kamenje koje nosiš učini jačim, učini jačom. Kaže se da ne treba samo govoriti Bogu o tome koliko su veliki naši problemi, nego također treba reći problemima koliko je velik naš Bog. Ići prema njemu znači kotrljati probleme, kotrljati kamenje njegovom snagom, jer je rekao bez mene ne možete ništa. On kotrlja probleme, koliko god veliko to kamenje bilo. Na koncu ulaze i ugledaju jednog Božeg poslanika koji im govori da je Isus uskrsnuo.
Kaže se naime da je Bog dobro znao zašto žene trebaju biti prve svjedokinje uskrsnuća Gospodinova, jer je to bilo vrlo efikasno, vrlo funkcionalno da se radosna vijest o uskrsnuću Gospodinovu jako brzo proširi, reći prvo ženama. I taj poslanik govori ženama da prenesu jednu poruku učenicima i Petru. Reći učenicima i Petru da je Isus uskrsnuo i da ide pred njima u Galileju. A što se dogodilo u Galileji? Ondje ih Isus pozvao u njihovoj svakodnevici, u njihovim čamcima dok su se borili sa besmislom i ispirali mreže. I tamo im je rekao, od sada ćete loviti ljude. Kada se u našem životu dogodi jedna kriza, jedno traženje i lutanje, trebamo se vratiti na mjesto, na situaciju, na stanje u kojem smo susreli Gospodina. Tamo Gospodin dolazi i tamo ti govori, od sada idemo novim putem. Ne govori samo Bogu o tome koliko su veliki tvoji problemi, nego reci problemima koliko je velik tvoj Bog i kako ih snažno može kotrljati.